Poštovani gledatelji, dobar večer. Evo nas u još jednom pres klubu. Evo nas na manje od 8 dana od parlamentarnih izbora, jednih od najvažnijih u Hrvatskoj. Evo nas, dakle, u srcu predizborne, kratke predizborne kampanje, ali rekao bih predvidljive i kampanje u kojoj se puno stvari zapravo uopće nije dotaklo. Prekrio je potpuno neurastenični Zoran Milanović sa svojim zapravo nevažnim svađama sa ministrom Butkovićem. Za cijelo to vrijeme se ne raspravlja o meritumu stvari. Pozdravljam u studiju svoje standardne goste, dr. Hebrang, poštovanje. Dobar večer. Čujemo se u Bjelovoru sa kolegom Dijanovićem. Lijep pozdrav. Je, poštovanje vama. I kolega Marijač u Zadru, dobrodošli još jedan pres klub. Hvala, pozdrav. Dakle, 8 dana prije izbora, poštovani gledatelji, što imamo? Lukavi HDZ, odnosno lukavu HDZ-u šutnju o tome da nastavljaju koalirati sa Miloradom Pupovcem, koji užurbano otvara srpske kulturne centre širom Hrvatske, i skrivanje pune pozadine velikog hrvatskog rasta rejtinga, financijskog rejtinga države. Naime, ispod radara je prošla vijest da su ovdašnje tvrtke svojim vlasnicima u inozemstvu isplatile dobit od 1.200.000.000 eura, odnosno 1,6% našeg BDP-a. Pa kako ne bi rastao kreditni rejting zemlje u kojoj je moguće tako enormnu dobit isplaćivati svojim matičnim firmama? Ali nigdje ozbiljna analiza ove fundamentalne statistike, jer svi raspravljaju zapravo o svađama Milanovića i Butkovića, koje su potpuno nevažne u konačnici. Dakle, HDZ na neki način skriva da će vlast formirati, ako ikako bude mogao, sa nasljednicima Stanimirovića, a mediji u dogovorenim nastupima smjerno nikada ništa Plenkovića u ovoj kampanji o tome nisu pitali. Osim s njima, HDZ ide sa bivšim SDP-ovim partnerima iz Kukuriku koalicije, HNS-om i HSLS-om. Dakle, HDZ kao nominalna stranka desnice za partnere uzima tipičnu lijevu stranku i stranku lijevog centra i jednu radikalno lijevu i s druge strane jednu prosrpsku, politički zapravo neojugoslavensku stranku SDSS. I to se zove Plava Hrvatska. I to se knjiže kao zdrava, domoljubna, suverenistička opcija. S druge strane, imamo potpuni kaos na ljevici koji predvodi neurastenični čovjek koji očito ima permanentnu temperaturu 37,2, Zoran Milanović. Ne treba zaboraviti njegove grijehe, ni slučajno. On od nas traži da zaboravimo da je poslao interventu policiju na branitelje, da je nasilno vodio ćirilicu, pri čemu je život izgubio šogor Ivana Penave, da je pod njegovim vodstvom provedena neviđena pljačka u vidu predstečajnih nagodbi i da je zamalo dao u najam naše autoceste, napokon da se lavovski borio da udbaški zlikovci ne dođu na suđenje u Njemačku. Da mu sve to zaboravimo i krenemo s njim u Treću republiku koju nitko ne razumije. Milanovićeva zavodljivost tiče se njegove razorne kritike HDZ-a i Plenkovića, koje oni očito ne znaju parirati jer je uglavnom točna. HDZ, dakle, nudi nastavak svoje politike, ni po čemu se ne vidi da misle stati, niti sa korupcijom, niti sa dopuštenjima da se dalje tiskaju nove knjige o krajini. Milanović nudi promjene čiji sadržaj je potpuno nerazumljiv, a ideološki iznad svega suspektan obzirom na glavne aktere koje okuplja. Najveću štetu je do sada napravio Mostu, koji se otvoreno izblendao kao budući partner SDP-a, čime je desnom biračkom tijelu sugerirao da je besmisleno za njih glasati. Jedina ozbiljna, po svim anketama najsnažnija treća opcija je Domovinski pokret, koji je zbog toga medijski sotoniziran i s lijeva i s desna. Tko god ne želi ni Plenkovića, ni Milanovića, ima rješenje u vidu Domovinskog pokreta, koji je danas ozbiljna treća stranka po snazi u zemlji. Možda su izbori preblizu da bi se sa ovom slikom moglo ući u svaki hrvatski dom, ali koga istinska politička rješenja zanimaju, taj će utočište pronaći u ovoj opciji. Ključeve zdravih promjena u Republici Hrvatskoj i dalje drži Andrej Plenković, koji će jednom pred poveću morati odgovoriti na pitanje u kojem je to paralelno svemiru stranci koji je utemeljio dr. Franjo Tuđman, HDZ-u dakle, bliži Vojislav Stanimirović i njegovi suborci od Stipe Mlinarića i dragovoljaca Domovinskog rata, kojih je prepun Domovinski pokret. Naime, još uvijek se ovo ludilo, potpuno ludilo u koje je Milanović uveo cijelu zemlju, može prekinuti samo sa jednim jedinim stavom, da Plenković, odnosno HDZ, odbije partnere u vidu SDSS-a i ponudi suradnju Domovinskom pokretu i cijela ova noćna mora bi zapravo prestala. U tom kontekstu sva odgovornost za daljnji razvoj događaja nakon izbora, kakav god on bio, počiva na Andreju Plenkoviću. Doktore Hebrang, što imamo 8 dana prije izbora? Što smo novog čuli u kampanji? Tko vas je razočarao, tko vas je ugodno iznenadio? Pa, ova kampanja je karakterizirana prije svega završnim udarcem
osovine Plenković, Granić, Šeks na Tuđmanov HDZ. Kad kažem Tuđmanov, onda mislim suverenistički HDZ, onaj koji je stvorio Hrvatsku državu i usmjerio ju u tom smjeru. To već vidimo po izboru, kao što ste i sami spomenuli, koalicijskih partnera. I kad analiziramo promidžbene i programe za neke izbore, onda prvi korak je, a sudjelovao sam u puno tih stvaranja tih programa predizbornih, prvo treba u analizi krenuti od koalicijskih partnera, predizbornih koalicija. Tu je Andrej Plenković pokazao svoju dosljednost. Dakle, s jedne strane ide sa liberalima, koji su bili uvijek protiv suverenizma Tuđmanovog. Zatim, možda dve, tri riječi o HNS-u, koji je najšokantniji koalicijski partner, gotovo jednako kao i SDSS. Taj HNS je poslovični protivnik HDZ-a i HDZ-ovog Tuđmanovog smjera. Sjećamo se da je svaki put išao u koalicije sa lijevim strankama, dakle, najljevija što može biti. A ti čelnici HNS-a koji su ga profilirali su osobe koje su davno najavljivale ovaj kurs koji danas lijevo-liberalna Hrvatska vodi. Dakle, sjetimo se samo da je stranku osnovala Savka Dapčević sa hrpom bivših komunista koji su bili najžešći protivnici Tuđmanovog HDZ-a na izborima. Pa onda se sjetimo jednog Stipe Mesića koji je uz 5-6 stranaka u kojima je u životu poput suncokreta se okretao i u HNS-u bio i tu je izborio predsjednički mandat i započeo najekstremniju detuđmanizaciju. Pa se sjetimo jednog Čačića koji je bio u onoj stravičnoj vladi Ivice Račana 2000. godine koja je rasprodala sve Hrvatsko od banaka, od INE i tako dalje. I na kraju ne treba preskočiti ni gospođu Vesnu Pusić, jer i ona je osovina tog HNS-a i danas još utječe na njega, koja je bila najveći zagovornik detuđmanizacije. I gospodina Vrdoljaka. A o Vrdoljaku da ne pričamo. Dakle, sa takvom strankom ići u koaliciju, to nije samo to brojenje glasova, jer ima i drugih stranaka kod kojih bi dobio više glasova. To je namjera pokazivanja budućeg smjera. Jedino što je pošteno tu kod Plenkovića da on to otvoreno pokazuje. Kad su ušli u koaliciju sa HDZ-om, odnosno kad ih je Plenković pozvao 2017. godine, to je bio prvi šok za masu HDZ-ovaca. Razgovarao sam sa stotinama njih. Svi su bili konsternirani. Pa Štir je abdicirao. Jedini je Štir imao hrabrosti abdicirati i vidi se sad posljedice toga. Ali niko drugi nije imao hrabrosti jer su bili egzistencijalno vezani uz politiku HDZ-a i držali su se to kao pijan plota. Dakle, to je već veliki pokazatelj. Neću govoriti uopće o SDSS-u, to je stranka koja je nastala u doba ubijanja Hrvata, u doba srpske agresije i koaliranje s njom ja nazivam političkim protuprirodnim bludom. Nije službeno u koaliciji i ne pokazuje sad Milorada Pupovca jer je svjestan šta to znači u Hrvatskoj, negativno izrazito, ali je najavio koaliciju, kao i na prošlim izborima. A nijedan medij ga ne pita u hrpi ovih pitanja, do koje razine je sve dogovoreno, da se nikom ni ne pobjegne pitanje. Ali to je zato što znaju što znači ime Milorada Pupovca i SDSS-a u hrvatskom narodu, ali je ipak korektno najavio i niko neće sutra moći reći nisam znao pa sam zato zaključio. To je istina, to je istina. To je jedina istina koju moramo reći. A to je zato najavio jer je znao da može sada sa narodom koji je pokoren različitim medijskim i ostalim spinovima, može zaista raditi šta hoće. Dakle, u toj analizi koalicijskih grupacija, a to je prvi korak u izradi predizbornog programa, o onoj najljevijoj, pa sad nije više najljevija, sad su ja mislim dvije najljevije, to je SDP. Njihov moto programa je rijeke pravde dolaze. Te rijeke pravde dolaze direktno iz Beograda. Naime, tamo je izvedena ta pjesma na jednom sletu na stadionu u Beogradu i tamo je bio nazočan tom izvođenju tada zaljubljenik u JNA, Zoran Milanović, koji je tada u to vrijeme, u toj JNA koji je služio i ušao u tu komunističku partiju, što je pokušao sad negirati, jer dokumenti su jasni, izašli su u javnost. I sada je u njemu, u njegovoj srži intelektualnoj, moralnoj i političkoj, su iz te rijeke pravde opet izbile kao jedan izvor
poplave nad Hrvatskom i Hrvatima, a znamo šta su sve rijeke koje dolaze iz Beograda u Hrvatskoj napravile i koliko žrtava je svaki takav val njihove poplave bio. Dakle, s time su automatski dali, s tim koalicijama su dali svoju sliku. Što se tiče sadržaja i programa, detaljno sam ih proučio jer mi je to neki hobi nakon što sam izašao iz politike da proučavam kako funkcioniraju pojedine stranke. Dakle, HDZ-ov i SDP-ov program su zapravo potpuno jednaki programi. 95% podudarnosti imaju. Prva podudarnost je da je očito iz svega da ih nisu radili stručnjaci nego političari. Što je apsolutno najveća pogreška, jer Hrvatskoj u ovom trenutku, naravno uz ideologiju i politiku, treba apsolutno struka da se izvuče iz ovog ekonomskog gliba u koji smo upali. I jedan i drugi program, puno više agresivnije HDZ-ov, polaze od potpuno krivih premisa o ekonomskim zbivanjima. Spomenut ću samo par od njih. Cijelo vrijeme slušamo da nam je porasao bruto domaći proizvod najviše u Europi. Jest, ali na temelju čega? Ne na temelju industrijske proizvodnje ili na temelju proizvodnje usluga, nego na temelju potrošnje. Ta potrošnja je enormno porasla. A zašto je porasla? Ne zbog povećane količine roba koje su kupovali građani i građanke Hrvatske, nego zbog porasta cijena. I u tom prometu je i SDP i HDZ našao da je to kao motiv za nove izbore. Mi letimo na krilima povećanog BDP-a, a on je u biti relativno pao. Zašto je pao? Zato što su cijene rasle u oba dva Plenkovićeva mandata 6% više od porasta plaća. Po porastu plaća hvali se Plenković i njegovi ekonomisti da su u njihovim mandatima, ta dva mandata, porasle 55%. Što je točno. Ali smo na ljestvici porasta plaća pali u tim mandatima za 4 mjesta po Eurostatu. Što to znači? Da, porasle su 55%, ali su drugima porasle puno više. I zato smo pali za 4 mjesta. U programima nema ni riječi o tome kako bi to popravili. Najdalje jedna od stvari koja ih je pogodila sada, to je izvješće Eurostata, da je u Hrvatskoj početkom godine registrirana najveća stopa inflacije u Europskoj uniji, 4,8%. To je ubojito, ubitačno za budućnost, ali ni u jednom programu nema recepta kako to smanjiti, kako to korigirati. Zato se polazi od krivih premisa, pa su i krive konkluzije, odnosno zaključci. Možda bi trebalo par riječi u tim programima reći, ovo sve nedostaje što sam sad nabrojio, korekcija toga, reći, na primjer, i nešto o poljoprivredi koja je za Hrvatsku od vitalne važnosti. U ovom trenutku mi imamo uvoz poljoprivrednih proizvoda u iznosu od oko 5 milijardi eura godišnje. Ni u jednom, ni u drugom programu nećete naći recept kako to smanjiti. Naravno, ne na umjetni način na koji je Plenković probao marksističkom, ekonomskom ideologijom, zakonima smanjivati cijene. To će buknuti sutra jer ti koji su smanjili cijene moraju se to vratiti. Nego tržišnom ekonomijom, zdravom tržišnom, liberalnom ekonomijom, kako potaknuti hrvatskog seljaka da radi? Kako potaknuti da se kupuje domaće? Kako spriječiti uvoz nekvalitetnih poljoprivrednih proizvoda iz Europske unije koji su nas preplavili? Domovinski pokret se tim jedini ozbiljno bavi. Jer to ću reći. Reći ću to sam na kraju. Jer najprije sam usporedio ova dva programa koji su potpuno sukladni i ni u jednom nema rješenja za ove probleme. Nema rješenja problema ni za to da mi, recimo, ne zadovoljavamo svojom proizvodnjom niti 60% potreba za voćem i povrćem, da zadovoljavamo jedva 70% potrebe za mesom, jedva 70% potrebe za krumpirom. Krumpir nije visokotehnološka proizvodnja. Pa ni toga nemamo čak, nego jedemo kineski krumpir. Dakle, ni u jednom programu o tome nema ni jedne riječi. Sreća je i HDZ-a i SDP-a da birači ne čitaju programe. I oni su toga svjesni. I zato je program samo putar na jednu trulu šnitu kruha. Ispod tog putra niko neće gledati da je truli kruh. Dakle, spomenuli ste izborni program državotvornog pokreta. Naravno i da sam njega proučio, tim više što sam po sadržaju već vidio
da je to program koji su radili stručnjaci. Ima i on politike i politikanstva, molim, bez toga se ne može. Ali kad vi tamo vidite da rečenica oporavka sela počinje sa rečenicom od koje se smrznete, seljaci se nalaze u temeljima Hrvatske države. To vam je odmah jasno da se kreće od predispozicije da se Hrvatska mora vratiti selu koje je sad trenutno u Irskoj i u Njemačkoj i tamo njeguje starce i radi fizičke poslove. Seljaci su u temelju Hrvatske države, da. I u ratu i u miru. I to se mora vratiti natrag. I oni tamo predlažu čitav niz velikih promjena u cijeloj ekonomiji. Mene se najviše dojmilo ono što predlažu, a jedini predlažu, a to je porezna reforma. Naprimjer, predlažu da se ukidaju porezni rashodi, porezni razredi za porez na dohodak. Predlažu da se najniža stopa dohodka digne na 70% koje se oporezuje. Predlažu ukidanje svih fiskalnih i parafiskalnih nameta. Dakle, vidite da je to uradio neko koji je bio u toj proizvodnji i da zna šta su boljke. Svi mi koji smo imali privatne tvrtke, ja sam imao što doba Jugoslavije u svoj profesionalni posao, uvijek sam se volio baviti biznisima, znamo šta znači probuditi se u 3 u noći i ne moći spavati do jutra, jer sutra moraš isplatiti plaće, doprinose, poreze, jer nisi platio sirovinu koja će ti doći, a sutra treba krenuti u proizvodnju. Ko to nije prošao? Ko se je rodio u staklenom kavezu kancelarije i nikad nije išao dalje nego iz kancelarije u kancelariju, to ne razumije. Ja sam u programu Domovinskog pokreta pronašao razumijevanje za razvoj tog gospodarstva. No, ima i tu naravno još čitav niz problema. Ja ću još jednog na kraju ovog prvog dijela odgovora spomenuti. Tu sam subjektivan. To su mirovine. Odnos prema mirovinama neke stranke govori o njenoj sposobnosti da razvije zemlju ekonomski, ali govori o emocijama prema najugroženijoj skupini svojih stanovnika. Mirovine u Hrvatskoj nikad nisu bile manje u odnosu na prosječnu plaću nego sada. Pa interesantno i u programu HDZ-a i SDP-a se obećava povećanje mirovine na 750 eura. Pa i kad bi se to ostvarilo, oni ne kažu kako i iz čega, nego ide deklarativno radi birača. I tih 750 eura bi u odnosu na obećano povećanje plaće i dalje bilo ispod 50%. A ja ću samo navesti jedan primjer iz osobnog iskustva. U Tuđmanovim vladama bio sam ministar zdravstva i socijalne skrbi. To je onda bilo jedinstveno. Kao ministar socijalne skrbi bio sam zadužen za mirovine. Osobno mi je Tuđman rekao u ratu, pazi da mirovine ne padnu ispod 60% prosjeka plaća. Danas su na 42%, a nismo, hvala Bogu, u ratu. I u svim planovima tih 42% bi se diglo po ovim projekcijama negdje na 48%. I sad imate jednu tragediju, 1.200.000, 1.300.000 umirovljenika se ne može izboriti da se mirovine vrate na 60% plaće. Kolega Dijanoviću, koliko su po vama realne ove ankete? Uvijek se vodi rat anketama. Neka čovjek ima dojam da te ankete kasnije se pokaže. One manipuliraju kako se ozbiljno manipulira. Dakle, to je uvijek komad laži i komad istine. Ankete u pravilu uvijek pogode one stranke koje ulaze u Sabor, a redovito fulaju u postocima, tako je bilo i zadnji put, u postocima koje neka stranka osvoji, onda se svi čudom čude kako je to moguće. Zanima me koje je po vama bliži pobjedi. Jeste li vi uspjeli rekonstruirati što bi bila Treća republika koju nudi Milanović, a koju zapravo nitko živ ne razumije? Evo, lijep pozdrav svima. Ankete, to je poznato, ne služe za informiranje, odnosno za istraživanje javnog mnijenja, nego za njegovo modeliranje. Imamo više anketnih istraživanja, postoje naravno određena odstupanja, no čini se da se većina slaže da će HDZ biti relativni pobjednik izbora. Međutim, mislim da u odnosu na 2020. godinu će ovaj put po HDZ moguće biti dosta teža postizborna matematika. HDZ će vjerojatno najprije pokušati sastaviti vladu sa manjinama, nekim liberalnim opcijama i eventualnim prebjezima, no mislim da ovaj put to ne bude išlo tek tako.
čak ako i to vidimo prema anketi recimo HRT-a. Ili da budem skroz precizan, Plenkoviću bi za sastavljanje vlade ovaj put mogao biti nužan Domovinski pokret, za kojega je svojedobno, podsjetimo, rekao da nikada neće doći na vlast i da on to jamči. Ja. Dakle, HDZ i Plenković možebitno će se morati odlučiti između manjina i Domovinskog pokreta. Time se stvara mogućnost, sad vidjet ćemo naravno što će od toga biti, da prvi put na vlasti bude HDZ sa nekom desnom opcijom kao korektivnom, što već imamo zapravo kao primjer u nizu država Europske unije. Vidjet ćemo naravno hoće li to Plenkoviću biti uopće prihvatljivo. Sama kampanja meni je pomalo i dosadna, inventivna i praktički Milanović je pojao kampanju. Ono je zapravo jedini daje tempo i na neki način mislim da to je duboko državi odgovara stvaranje tog duopola, jer kogod da dođe s te dvije opcije, njima je to prihvatljivo. Sad što se tiče te Milanovićeve treće republike, već sam tome nešto govorio. Mislim da je on u razgovoru za RTL svojedobno dobro precizirao njezin sadržaj. On je rekao da, pripremio sam si citat, on kaže za treću republiku, u sadržaju to je treća demokratska republika. Imali smo Banovinu Hrvatsku i republiku nakon 45. Mislim da ovdje Milanović demonstrira ne samo nepoznavanje povijesnih činjenica, nego i vrlo suspektne namjere. Dakle, prvo, Banovina Hrvatska nije bila nikakva republika, to je bio ustavno-pravni provizorij koji je, znamo, bio formiran 39. pred početak Drugog svjetskog rata, zapravo sa ciljem da se spasi Jugoslavija, jer tada ona je bila ozbiljno uzdrmana i na neki način je trebalo namiriti hrvatske interese da se ne bi Hrvati tu previše bunili. Srbi, naravno, nisu priznavali ni tako Banovinu Hrvatsku, krenula je takozvana koncentracija Srba, oni su bili i protiv toga, protiv autonomije bilo kakve Hrvatske unutar Jugoslavije, naravno još više protiv bilo kakve Hrvatske države. I taj, treba posjetiti da taj režim koji je tada vladao, a koji je očito bio demokratski prema Milanović, je uveo komisarijat u Matici Hrvatskoj i progonio političke protivnike. I sada ova druga republika koju on spominje, to je po meni još gore. Znači, on navodi republiku iz 45. godine, zapravo navodi komunističku Jugoslaviju. Dakle, to je jedna republika koja je bila negacija hrvatstva, negacija demokracije i negacija hrvatskih interesa. A njima je ona očito nekakva druga republika. A vidimo da je njegovom partneru, drugaru Grbinu, isto Josip Broz Tito ispred Alojzija Stepinca. Dakle, vidimo da su to stari uzori. A ono što je zapravo najgore u cijeloj toj njegovoj eksplikaciji je da nigdje ne navodi demokratsku Hrvatsku. Dakle, on zadnje što spominje je republika nakon 45. Znači, od čega napravljeno generalno je ona bila demokratska, odnosno jest hrvatska i demokratska. I znači, Milanović je formalno na čelu te republike, on zapravo negira njezino postojanje, jer uopće ne navodi, zadnje što navodi je 45. godina, pa se postavlja pitanje, on svaki tjedan odlikuje nekakve vojnike i tako dalje, pa mislim, ako on negira postojanje hrvatske države, koje to vojnike postrojbe onda on uopće odlikuje? Ili Milanović, ili kao i oni jugofili, to isti smatraju da je Tito 45. stvorio hrvatsku državu, jer očito da on smatra da ova država nastavak te i 45. godine, a znamo da je Tito rekao da će prije Sava potići uzvodno nego Hrvati imati svoju državu. Naravno, Milanović je dosta dobar demagog, tako da mnoge može imponirati neka njegova kritika, recimo kritizira tu briselsku vanjsku politiku. On govori o svetoj hrvatskoj granici, mislim, takvu retoriku čak nemaju ni desne stranke, govori i protiv stvaranja, vidimo, europske superdržave, no mislim da je to samo maska. Jer on kad govori o kritici Brisela, zapravo mislim da on gleda prema Beogradu, jer znamo da praktički kad god ljevica dođe na vlast, da Hrvatska u svim pravcima kreće prema Beogradu, odnosno prema takozvanoj jugosferi, odnosno zapadnom Balkanu, što biti u skladu sa nekim Milanovićim izjavama. On je rekao da je, to uvijek ponavljam, inicijativa Triju mora kompleksaška parada. On se bih istaknuo da Milanović u mnogim elementima njegova kritika točna. No, nažalost, to je jedan čovjek koji ima rušilačke nagone i jedne destruktivne impulse. Naravno da to što toga u današnjoj Hrvatskoj nije kako treba posloženo, ona je i dalje nedovršena Hrvatska, kako je nazvao pokojni profesor Branimir Lukšić. No, ono što je bitno je da je hrvatski okvir tu i da ga ne treba rušiti, kao što to neki očito hoće, nego ga treba popuniti hrvatskim sadržajem. Znači, to je poanta. Znači, ne treba rušiti ovu državu, nego taj okvir jednostavno treba popraviti. A on to očito ne želi, nego u pitanju destruktivne namjere. Potpuno se slažem s vama. Sadržaj treba popuniti, okvir treba popuniti hrvatskim sadržajem, a ne dirati nikakav ustroj. Bogu hvala da smo došli do države. Kolega Marijačić, kampanja se svela zapravo na rasprave Milanovića i Plenkovića, na Plenkovićeve samohvale koje se uopće ne analiziraju. Vidio sam neki dan Evanđelić primijetio plakat HDZ-a gdje piše mi gradimo drugu cijev Učke, kao da će HDZ, a ne Bijena Istra, naplaćivati
promet kroz taj drugi cijev i kao da se ne gradi našim ukupnim novcem. S druge strane, logoreja Zorana Milanovića, koja žestoko napada HDZ, uporno ne objašnjava što je to Treća republika. Mislim, rješenje ove drame je toliko očito, toliko jasno i toliko nedvosmisleno i relativno lagano. Dovoljno je da HDZ, odnosno Plenković, odustane od suradnje sa SDSS-om i dovoljno je da pozove, nadam se da bi taj poziv bio pozitivan, Domovinski pokret u suradnju i cijela ova histerija oko Milanovića, ko zna kud se s njim ide, bi nestala kao loš san. Što je po vama Treća republika? Ne znam zašto, dakle i u dosadašnjem razgovoru, mi kao da zapravo molimo Plenkovića da pozove Domovinski pokret na suradnju. Ja sam davno rekao da se to neće dogoditi. Jednostavno zato što Domovinski pokret sasvim definirana svjetonazorski, ideološki, politička stranka ne odgovara političkom habitusu Andreja Plenkovića. Ja sam istaknuo i stojim i dalje kod takvog stava. Domovinski pokret je zadnja politička opcija za kojom će on posegnuti kad sve drugo propane da bi opstao na vlasti. Prezanja je Most. To je moje mišljenje. Dakle, on uopće ne ide na tu mogućnost, bez obzira koliko nepovoljan za njega bio eventualno ishod ovih izbora. Dakle, sadašnje su projekcije 55-60, ko to zna, anketama ne valja vjerovati, slažem se s onim što je rekao kolega Dijanović, ali prije no što posegne kao za zadnjom opcijom, za Domovinskim pokretom, mislim da će Plenković u skladu sa svojom politikom novog suverenizma, modernog suverenizma, kako on to naziva, ponuditi suradnju. I možemo i svim onim manjinskim opcijama, bit će tu i IDS, bit će vjerojatno, kako navješćuju ankete, Fokus, bit će tu jedan ili dva mandata, bit će naravno nacionalne manjine. Pa u konačnici, znate, i SDP. Pa čak mislim i još jedna opcija, ponavljanje izbora da će biti prije nego što bi on dao mogućnost da formira vlast sa Domovinskim pokretom. Koalicija s Domovinskim pokretom bila bi negacija svega onoga što on zagovara i politike koju on provodi zapravo. Ja ne znam bi li on bio spreman pristati na rušenje tog svog političkog svijeta koji on gradi već 7-8 godina, a koji napadno isključuje, kako on kaže, bilo kakve ekstremne desne ili nacionalističke opcije kakvima on smatra Domovinski pokret. Tako da mislim da je malo čak i previše što mi očekujemo od Plenkovića da će on posegnuti za Domovinskom pokretu. Ja ne očekujem, ali može se dogoditi sve u ovoj politici, naravno, jeli, ništa nije Hrvatskoj gdje su obrati svakojake vrste mogući. Nije isključeno i takav salto mortale Plenkovićev. Po vama Milanovićev eksperiment? Što donosi njegov eksperiment i što donosi njegova Treća republika koju niko, evo, kolega Dijanović je odlično analizirao o čemu on zapravo govori. Nisam tu eksplikaciju tako detaljno čuo. Baš dobra eksplikacija. Kako vi vidite taj nepoznati put kojim se zapravo ide, jer on to uopće ne objašnjava, osim što sad počinje sipati neke ministre i vidi se da neki plan postoji, ali on je potpuno nejasan i neshvatljivi. Čovjek se ima razloga bojati tog plana jer se ne zna kud vodi, a zna se ko vodi. Zna se što je čovjek radio kad je bio premijer, zna se kako su prošli Vukovarci, kako su prošli branitelji, kako je prošlo gospodarstvo. Dakle, imamo iskustvo s njim, ali imamo sad neku maglovitu predodžbu u kojoj on nudi nešto što se zove Treća republika. Kako je vi vidite? Milanovićeva retorika je zbrkana i inače politička pojava je prilično zbrkana i teško je tu dosljedno pratiti. Mislim da ni njemu samom nije jasno što je on zapravo htio reći. On je pokupio francuske političke terminologije te sintagme o republikama. Ja sam na početku shvatio da je prvom smatrao on u 45. dakle, o kojoj je kolega Dijanović sve rekao, jel?
drugom 90. i sad će on napokon, dakle, kad je stvoren taj okvir o kojem smo pričali, jeli, da će, on će stvoriti nekakvu treću republiku. Mislim da ni on, sad kad bi ga pitalo kakav je sadržaj zapravo te treće republike, šta sve on planira, kakve to neke revolucionarne možda promjene, da ni njemu nije jasno. Teško je tu ući u tijek njegovih zbrkanih misli. Tako da ja ne znam zapravo, kao i ni malo tko s kim sam razgovarao, šta je to treća republika, ali se iskreno plašim te treće, njegove treće republike i te opcije kada, u kojoj bi on sa svojim partnerima gradio, jer kao što ste rekli, reference su poražavajuće za sve, za njega i za te ljude. Bio je premijer i znamo šta je napravio, znamo šta su ti ljudi i koji su dometi zapravo tih protagonista, političkih njegovih koalicijskih partnera na koje računa. Prema tome, šta bi bila Treća republika, ostaje na njemu da objasni, ali mislim da neće nikada ni on objasniti. A sad možemo, mislim, i o onim manipulacijama o kojima sam počeo govoriti, koje se tiču i njega i Plenkovića. Dakle, Plenković je vrhunski razradio tehnologiju vladanja koja se svodi na manipulaciju. I on svih 8 godina zapravo energiju troši na uvjeravanje, na sofističko uvjeravanje mase i ljudi koji ga slušaju da je najuspješniji predsjednik vlade u Republici Hrvatskoj i da je zapravo ovo zlatno razdoblje Republike Hrvatske. I u to naravno niko ne vjeruje osim njegove stranačke poltronske služinčadi. Slobodni misleći Hrvati u to teško mogu povjerovati, zato što jednostavno on i kad ide u posjete općinama i gradovima, on projekte koji su već odobreni i postoje u proračunu, on ih predstavlja kao nekakav nenadani dar njegove vlade. Znate, onda prešućuje podatke, recimo da podatak o poskupljenjima koja su eksplodirala nakon uvođenja eura. On se režija, snažno... malo ću vas moli ton, samo režija. Dakle, se čujemo sad. E, sad je bolje. Dakle, on prešućuje do kolikih je poskupljenja došlo uvođenjem eura. On se snažno zauzima za uvođenje eura, ali ne iz ekonomskih razloga, nego zato što je kuna po njemu ustaški simbol. Naravno, nakon toga došlo je do eksplozije cijena, do inflacije i onda do povećanja BDP-a. Sasvim je logično, ako je nešto koštalo, stajalo 100, a sada 200, da je PDV prije 25, sada 50 i da je rastao BDP. Dakle, takav rast cijena primora i takva inflacija primorali su ga, budući da su doveli do strašnog smanjenja vrijednosti i plaća i mirovina, primorali su ga na nove zajmove kako bi sada pred izbore povećao plaće, što je također jedna vrsta manipulacije. Međutim, situacija je i dalje, što se tiče životnog standarda, vrlo teška, posebice mladih obitelji. Sada tek u zadnje vrijeme apostrofiraju pitanje stambenog pitanja. Mlade obitelji, dakle, sve da on pozlati, 500 000 ljudi je pobjeglo najureno iz ove države, i to mladih ljudi, cijeli kompletnih obitelji, za koje je mala sada vjerojatnost da će se vratiti, upravo zato zbog teškog životnog standarda, zbog visokih cijena, zbog činjenice da nemaju nikakve ni teoretske šanse riješiti svoje pitanje podstanarstva ako su podstanari. A on to izbjegava, pitanje takve vrste. To je ta njegova ekonomska manipulacija. Znate, on govori o tome koliko smo dobili sredstava iz Europske unije, pri čemu prezentira redovite proračunska sedmogodišnja sredstva koja su dodijeljena Republici Hrvatskoj, izvanredna sredstva, ali prešućuje koliko su druge zemlje koje su otprilike jednake po površini i po broju stanovnika, da su dobile čak i više, primjerice Slovačka, Grčka i tako dalje. Druga je vrsta... Je li po vama to plod njegovog lobiranja ili neke vrsti
birokratske mehanike gdje se najnerazvijenijama daje ta pomoć. To je vrlo drugo, važno. Ja mislim da je ovo drugo u pitanju, da tu nema nikakve, on to želi o sebi stvoriti sliku nekog maga, znate, koji lobiranju uspjeva neki nadnaravni položaj za Hrvatsku izboriti u Europskoj uniji, ali od toga nema ništa. Mislim, je li usporedba cijena u jednom trgovačkom centru, u drugim zemljama u Europskoj uniji i Hrvatskoj, sve govori zapravo koliko je taj, koliko je to lažna slika. I na kraju da kažem o političkoj manipulaciji koja je zapravo zastrašujuća. On u skladu sa nekakvom svojom politikom modernog suverenizma, dakle on prekriva zapravo notornu izdaju koja se događa. Pogledajte sad političke ove kandidate o kojima smo nešto govorili u zadnjoj emisiji, ali nismo možda imali dovoljno informacija. Ja u Hrvatskom tjedniku današnjem donosim neke detaljnije informacije. Da mislite, on u 7. izbornoj jedinici stavlja na vrlo visoko 6. poziciju kandidata HDZ i HSU-a, Hrvatske stranke umirovljenika, generala, bivšeg generala JNA, Veselka Gabričevića. To je čovjek koji je član orjunaške udruge Vedra u Splitu i koji redovito odlazi u Srb na proslavu četničkog ustanka. Dakle, on slavi pokolj Hrvata u Srbu. Odlazi i u Jadovnoj također. Dakle, i takvog čovjeka stavlja na listu. Na listu koju inače nosi ministar branitelja Tomo Medved. Tomo Medved, iza njega otkrivamo, dakle, koji izdašno financira partizanske udruge, a odbija dati i centa pomoći hrvatskim udrugama koje se bave istraživanjem Jasenovca, kao da istraživanje Jasenovca nije nacionalni cilj. Dakle, a onda kad se uđe u motive njegova postupanja, onda se vrlo lako dođe do zaključka da je njegov zet, sestrin muž, brigadir Mirko Stošić, koji je bio član Novosadskog korpusa koji je razarao Vukovar. I taj, dakle, njegov zet 1991. sa odmora iz Karlovca, kad je JNA nadirala na Karlovac i uništavala Vukovar, sa odmora nije se pridružio Hrvatskoj vojsci, nego se vratio u JNA. Dakle, te kasnije je na inzistiranje Tome Medveda i njegova kuma generala Lucića pobjegao iz JNA u Hrvatsku vojsku i ubrzano napredovao, danas je brigadir. Dakle, sve te vrste ekonomske, političke manipulacije zapravo govore o tome da mi nemamo nikakvu nacionalnu politiku, pa kad se tome doda i ono što ste rekli za predsjednika Republike Hrvatske Zorana Milanovića, koji trivializira politiku, nacionalnu politiku svojim svakodnevnim svađama i prepirkama sa HDZ-ovim ministrom, kako se ono zove, Butković, jel? To je zapravo O tome ćemo u drugoj temi, upravo zbog toga. Potpuno nedostatak elementarnog nivoa za predsjednika države. Idemo na prvi blok reklama i onda se vraćamo u drugoj temi, upravo tim raspravama koje su označile cijeli prošli tjedan, a zapravo se ne radi ni o čemu, barem do sada, vrijednom ikakve rasprave. Reklame je, evo nas natrag. Ko je ubio Zvonka Bušića? Jedina knjiga tiskana u Hrvatskoj koja donosi detaljan životopis Zvonka Bušića, čovjeka koji je za Hrvatsku u zatvoru proveo pune 32 godine. Uz ekskluzivne informacije o otmici zrakoplova, ekskluzivne fotografije, detalje iz Zvonkovih zatvorskih dana, knjiga donosi niz nikad objavljenih informacija vezanih uz spektakularnu otmicu zrakoplova. Hrvatske novinarske tragedije od 1945. do 1995. Doslovno, jedina knjiga ikad tiskana u Hrvatskoj koja donosi detaljnu poimeničnu analizu i sudbinu svih novinara koji su pisali za vrijeme nezavisne države Hrvatske. Nakon 1945. ubijeno ih je 38, 101 dobio je doživotnu zabranu pisanja. Više od 100 ih je pobjeglo iz zemlje, 40 novinara je promijenilo profesiju pod pritiskom, a samo 27 ih je dobilo pravo pisanja. Knjiga ekskluzivno donosi i statistiku pogroma nakon pada Hrvatskog proljeća. Godine 1972. 50 novinara je završilo u zatvoru, a 172 na crnim listama.
Ova knjiga tematizira i statistiku pogibije novinara u Domovinskom ratu. Regija kao treća Jugoslavija, još jedna Dujmovićeva uspješnica u kojoj se detaljno analizira kako se pod pojmom regije uporno i ustrajno vraćaju stara jugoslavenska rješenja, kako u kulturi, tako i u sportu, glazbi, ali i u ukupnoj politici. Mali noćni razgovori ljevice i desnice, dramaturški tekst po kojem je napravljena kazališna predstava, iznimno zanimljiv politički razgovor koji noću vode dva hrvatska umirovljenika, sukobljavajući najvatrenije argumente koje je povijest ispisala u povijesnoj polemici hrvatske ljevice i desnice. Cijena svake knjige je 20 eura, a poštarina je plaćena. Narudžba je na telefon 099 3996 011. Evo nas natrag. Dakle, meni se čini da se nigdje ne vidi toliko otvoreno do koje razine Zoran Milanović nije ne razumije uopće što znači biti predsjednik države, koliko u njegovoj raspravi sa, u nizu drugih rasprava, ali ova rasprava sa ministrom Butkovićem pokazuje da je taj čovjek zapravo ne razumije ni što je država, ni što je predsjednik države. Ta razina na koju on to svodi, to je ispod razine prosječne birtije. To su rubne birtije, eventualno, na rubovima grada. S druge strane, neke teme koje on otvara, mediji uopće ne prate, nego ne pokazuju laže li ili ovoga, govori li istinu. Neke teme pak koje otvara, a sve je to neprimjereno za funkciju predsjednika države, kao što je, ne znam, Jadrolinija, uvoz brodova, a ne gradnja brodova hrvatske brodogradnje, opet prolaze ispod radara medija i sve skupa se svodi na jeftina prepucavanje. Potpuno identično mu odgovara zapravo i Butković, povremeno mu u pomoć priskoči jedino niko drugi nego li Komadina. Je li Butković ušao u polemiku zato jer se priprema preuzeti HDZ? I to je isto neka teza koju je Milanović izbacio, koja djeluje u ovom trenutku mimo pameti. Što vi izdvajate iz ove rasprave kojom nas bombardiraju, pa htjeli ili ne htjeli, moramo je pratiti? Što je faktografski točno i koja je razina cijele te priče? Pa razina svađe Milanović-Butković je otprilike razina Milanović-Plenković kroz protekli godinu i više dana. Dakle, navikli smo da se u vrhu državne vlasti sukobljavaju na razini one najmračnije i najprljavije ulice. To je jedna ulična rasprava koja nije dostojna ni hrvatske države, ni hrvatskog naroda, ni hrvatske politike. Ja smatram da je Plenkoviću savjetovano od strane njegovih lijevih pomagača, Granića, Šeksa i ostalih, da se u kampanji malo zaštiti i povuče i da je gurnuo sada štiti ispred sebe i podmetnuo je zapravo Milanoviću drugog protivnika. Taj drugi protivnik je vrlo nezahvalna osoba jer vrti ogroman dio novca iz Europske unije u prometu, resoru kojem je na čelu. Taj protivnik je vrlo nezahvalan i zbog toga što reagira često emotivno, što očito nema onakav krug savjetnika kakav ima Plenković i Milanović, pa onda u ovom tu sukobu najnovijem ispada pomalo inferioran. Žrtvovao je svoju karijeru i svoj status i svoje možda na kocku metnuo svoje rezultate izborne samo zato da se dodvori Plenkoviću jer vjeruje u tu pobjedu i da će on nastaviti dalje. Takav surogat od protivnika Plenković vrlo lagano savladava. I sve one kravice i one glazbice i to, njega, on se uopće na to ne obazire. Ali to je manje važno. Važno je da se na njihove uzajamne optužbe ne obaziru mediji, što ste spomenuli, a još je strašnije da se ne obaziru institucije koje bi morale na temelju toga pokrenuti izvidne radnje. Dakle, oni su jedan drugoga optuživali za takve malverizacije i pronevjere, zahvaljujući svom položaju političkom, što definitivno prelazi granicu legalnog poslovanja u raznim sferama. Da. Nitko to ne istražuje, nitko neće ići tim tragom i ništa se iz toga neće izroditi, jer i jedan i drugi predstavljaju te lijevo-liberalne opcije na kojem se baziraju i ti naši istražni organi.
Zato mislim, ovo je predstava za javnost koja neće rezultirati ničim. Škoditi neće ni jednom ni drugom jer narod više nema kriterija da to procijeni. Ali će eto biti zabave još tih par dana do izbora. Kolega Dijanoviću, nekad se čini da ovom razinom rasprave Butković zapravo kupuje vrijeme do kraja izbora. Da se ne raspravlja o ozbiljnim stvarima, onda on svako jutro pokrene ritam polemika u kojem se zapuni prostor i prođe još jedan dan o kojemu normalnim stvarima ne raspravljamo jer čeka se da sudac otvira kraj utakmice zapravo, a da se od tih zadnjih 10 minuta slučajno nešto ne dogodi. Meni to tako izgleda. Potezi često vjerojatno jesu nepredvidljivi, no imamo neku strategiju, kako se ono kaže, u toj ludosti ima nekog sustava. Ministar Butković je jedan od rijetkih do sada koji nije načet, da tako kažem. Praktički, evo vidimo, nedavno je Obuljen, ima određenu aferu i Medvedev na neki način već tu kompromitiran, barem u desnim krugovima. I Butković je jedini koji nije do sada, od one prve vlade koja je bila, bio načet nekim aferama. I mislim da je imao dosta dobar PR. I koliko je to točno, ja ne znam, ali percipirao se ga možda kao jednog od sposobnih ministara. Kažem, ja ne ulazim, ali to istina ili nije, govorim samo o javnoj percepciji. Mislim da je Milanović tu na neki način krenuo njega načeti, jer on je isto svjestan, a budući da želi biti premijer, da je SDP-u zapravo jedino mjesto gdje SDP je i dalje kontinuirano na vlasti je praktički Rijeka i ta tamo županija, jeli. I HDZ je tamo do pred koji mjesec dosta dobro kotirao. Čak se spominjalo 5 mandata, sad vidimo da se spominje jedva 3. Dakle, mislim da tu jednim dijelom je to i borba za glasove u 8. izbornoj jedinici. A mislim da je to jednim dijelom i borba nekakva unutar partijska, unutar SDP-a, jer zobnici kažu da je Butković jako dobar sa Komadinom, a u SDP-u su tamo neke mlađe snage, koliko sam se ja raspitao, preuzele vlast i na neki način žele odande maknuti samoga Komadinu. Po meni, koliko god ovo nije neka razina komunikacije, ja mislim da je Butković ipak mnogo ozbiljniji polemički suparnik od recimo Ivana Banožića. Ovakva komunikacija kakva je, kako Milanović nameće, tu je dobro malo i ko što on radi, malo ima tu sarkazma, trolanja i tako dalje, jer on spustio se na neki način na Milanovićovu razinu i mislim da mu puno bolje parira nego Banožić. I na neki način on sebi tu diže i određenu vidljivost u 8. izbornoj jedinici. Naravno, ja ne znam da tu baš ima nekih bitnih razlika, jer i koliko god da su oni formalno na drugim stranama, koliko je meni poznato, ministar Butković je dosta dobro povezan sa određenim bivšim ekskomunističkim obiteljima koje praktički kontroliraju velik dio kapitala u ovoj županiji, tako da u nekoj konačnici ne vidim baš da tu postoje neke velike razlike među njih. To su možda očito neke klanske borbe, jer kad želite vidjeti što je u pozadini nečega, a nemate baš jasnu sliku, onda se treba zapitati je li neki novac tu u pitanju, jesu li to neke klanske borbe, i obično se pokaže da sve zapravo vodi do traga nekog novca. Da. Režija, molit ću malo ton da nam pojačate. Slabije ih čujemo i kolegu Dijanovića i kolegu Marijačića. Kolega Marijačić, stoje li Milanovićevi argumenti? Kako vi gledate na ovu polemiku koja već 7 dana puni naslovnice, a da zapravo ja i dalje tvrdim zakupljuje prostor za ozbiljnije rasprave? Od toga što on kaže, vjerujem, ali nemam naravno nikakve opipljive dokaze za to, pa ne mogu govoriti formalno pravno. Zaključujem to iz činjenice da i ministar Butković izbjegava se izjasniti o temama i o pitanjima za koje ga predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović optuže. Dakle, on u odgovorima bježi na sasvim drugo nekakvo područje. Prema tome zaključujem da mu nisu baš obranaški argumenti relevantni. Već sam rekao, to je takva jedna trivializacija politike, ta polemika između njih dvojice, da je to nije dostojno ni zadnje balkanske krčme u kojoj se treba netko napokon pogasiti svjetlo. Inače, ova predizborna kampanja protječe u znaku pomanjkanja
i rekao bih čak namjerno guranja po tepih esencijalnih pitanja. Dakle, vi nećete čuti ni od Milanovića, ni od Butkovića, ni od Plenkovića, ni od bilo kakvih partnera, osim nekakvih općih fraza i teza, pitanja o demografiji, nećete čuti pitanja dakle ono koje je krucijalno nacionalno pitanje, o sigurnosti, pa čak ni o migracijama. I ta tema je dosta izostala, čini mi se, nešto što se očekivalo. Zatim nećete o nestanku sela, o gušenju poljoprivredne proizvodnje, da ne kažem da nema ni jedne jedine riječi o nekakvim najvažnijim konceptualnim, političkim, ideološkim, svjetonazorskim pitanjima na kojima počeva svaka država, pa i Republika Hrvatska. Vi tu nemate, dakle, ova država je u raljama velikosrpskih laži, dakle, i ona se ne može osloboditi iz toga, to je jedan strašan problem od kojega svi bježe. I umjesto svega toga, dakle, mi sada moramo slušati rasprave o nekakvim kravicama, o nekakvom mulu koje je tamo neko napravio, i to sa razine Pantovčaka, predsjednika države s jedne i ministra s druge strane. To je zaista sramotno, ali to je dokaz koliko je hrvatska politika potonula zapravo na samo dno. Da. Idemo sad na ovaj... Vi ste htjeli nešto reći? Da, evo, doktor. Samo sam htio dodati još jedan problem koji ni u jednom predizbornom programu nije ni dotaknut. To su prava na život hrvatskih branitelja. Onih koji su svoje egzistencije ugradili u temelje hrvatske, slobodne hrvatske države. U ovom trenutku umire ih 6300 godišnje, to je podatak za prošlu godinu, ili 17 na dan, to je podatak već za ovu godinu, umiru u dobi 11 do 15 godina prije očekivane dobi za umiranje. Zašto? Zato jer nemaju sistematske preglede koji bi na vrijeme otkrili kardiovaskularne i tumorske bolesti od koje oni umiru. Veterani cijeloga svijeta su zaštićeni na taj način da imaju svake dvije godine jedan sistematski pregled. Ministar Tomo Medved je sam priznao svoju grešku, za one koji malo čitaju i misle, da će ove i prošle godine da je godišnje pregledao po 10.000 branitelja. To znači da će za 40 godina neki od njih doći na red. Znamo da to neće doživjeti. I o tom krucijalnom problemu života hrvatskih branitelja ni u jednom programu, ni HDZ-a, ni ove ekstremne ljevice, a da ne govorimo o Možemovcima, nema ni jedne riječi. Da. Idemo sad na kratki blok reklama. Vraćamo se onda drugim temama. Jedna od njih je najveća afera prošlog tjedna, to je hrvatski redatelj Dalibor Matanić. Reklama i evo nas natrag. U prodaji je najnovija knjiga Tihomira Dujmovića Hrvatske povijesne istine, nastala po emisijama emitiranim na Z1 televiziji. Nepoznati detalji o rimskim sporazumima, istina o Vladi Ranogajcu koji je 45. osobno potpisao 748 smrtnih presuda da bi i danas jedna zagrebačka ulica nosila njegovo ime. Zatim nikad objavljene tajne o puču Vokić-Lorković, analiza laži o sudbini kozaračke djece kao i broju žrtava Jasenovca. Istina o 8. svibnja kada je ubijeno 11.000 Zagrepčana, a 26.000 ih je uhićeno. Detaljan prikaz srpskog genocida nad Hrvatima te britanske prevare na Blajburgu. Kao i otkriće FBI-a da je Beograd u Ameriku slao lažnog Nikolu Teslu da daje medijima izjave u korist četničkog pokreta. Samo su neke od tema ove knjige. Sadržaj kakav u Hrvatskoj do sada nikad nije objavljen. Knjigu možete naručiti na broj 099-3996-011, a cijena je 25 eura s plaćenom poštarinom. Električne grijalice Centra od prirodnog kamena i mramora. Štede više od 50% energije na grijanju i vašem budžetu. Uz brzu instalaciju, nema troškova održavanja ni isušivanja zraka. Modernog dizajna uklapaju se u svaki prostor. Iskoristite posebnu ponudu. Cesarec Tehnopromet, kvaliteta na temelju 30-godišnjeg iskustva. Za više informacija nazovite 091-232-4949.
Evo nas natrag još par riječi ovoga tradicionalno o novoj knjizi Hrvatske povijesne istine, drugi dio koja je nedavno izašla. Molit ću Ređu samo da nam pokaže telop. Evo je, to je knjiga i samo ću reći par riječi o tribinama, o promocijama te knjige. Dakle, 18.4., to je idući četvrtak, u Splitu na Brdima, dvorana Župe na Brdima, Mostarska 42A, u 20 sati bit će promocija knjige. Dan kasnije, 19.4., Makarska isto u 20 sati, dvorana u Vatrogasnom domu. Dakle, 19.4. Makarska. Vraćamo se sad temi koja je zapravo najviše uzbudila javnost prošli tjedan, o kojoj se najviše govorilo, a opet pomalo aferački i opet bez reakcija nekih ljudi za koje je bilo logično očekivati reakcije. Dakle, radi se o aferi poznatog reditelja Dalibora Matanića koji je priznao da ima problema i otišao je na liječenje zbog ovisnosti o seksu i drogi. Matanić je priznao da je seksualno napostao mlade glumice, a detalje ove afere je naravno pune društvene mreže. Frapantno, ali neki ga brane, da, čak i to, neki pokazuju stanovito razumijevanje, neki ga da kako kritiziraju. Nevjerojatno je da tobože ništa nitko nije znao, iako sad čujemo da je to bila zapravo javna tajna. Unatoč tome svi su šutjeli i ta ultra dvoličnost ljevičara, koji su sobože svi redom za zaštitu ženskih prava, uporno su oko toga šutili i gle, niko ništa nije znao. On je dapače bio na glasu kao borac, kao najveći borac za ženska prava, dok je, kako vidimo, isto vrijeme mlade glumice ucjenjivao seksualnim uslugama ako žele ulogu u filmu i sad se javljaju prva otvorena svjedočanstva o tome. Koliko je glumica u hrvatskom filmu moralo spavati s Matanićem, tom ikonom hrvatskog filma, da bi tamo igralo? Koliko glumica ga je odbilo i zbog toga nikad ništa nisu snimale i zapravo im je uništena karijera? Koliko toga ima u kazalištu? Nedavno je glumica Tihana Lazović napisala da se od Tonka Lonze zna za seksualne predatore tog tipa. Kako to istraživačko novinarstvo nikad ništa u tom ljevičarskom miljeu na tu temu otkrilo nije? Koliko je još redatelja po kazalištima ili velikih glumaca koji seksom uvjetuju mlađim glumicama napredak u karijeri? I sve to u carstvu ljevičara kojima su usta puna ljudskih prava, naročito ženskih prava. Ovoj dvoličnosti imeti je ljevica, naročito Hrvatska. Profesore Hebron, što bi vi ovdje stavili u prvi plan? Pa ja bih u prvi plan stavio samu ulogu Matanića u proteklih nekoliko godina, 6, 7, 8 godina, kao jednog od špica hrvatske kulture. A kultura je treći stup strategije upravljanja narodom. Prvi stup su mediji, oni su osvojeni i financiraju se iz državnog proračuna indirektnim kanalima. Drugi stup su obrazovni programi, to već znamo kako ide. I treći stup je kultura. Zašto kultura? Jer ona prodire u široke slojeve. Jer u kulturu idu i filmovi koji se gledaju široko, nisu kultura samo pjesme i romani. Taj Matanić je prototip manipulacije kulturom, jer svi znaju godinama da nije on kultura, nego definicija nekulture. On krši osnovna ljudska prava. Eto, neki dan je nadbiskup Kutleša rekao da u svim hrvatskim politikama u žiži mora biti uvijek ljudsko dostojanstvo. Ima li većeg kršenja i vrijeđanja ljudskog dostojanstva nego kad s pozicije sile prisiljavaš nekoga na seksualni odnos? Jer mu o tome ovisi egzistencija, a ovisi o tome zato jer je tebe politika metnula na vodeću poziciju. I tu je najveća poanta i najveća poruka koja se najmanje iznosi van. Kao ekstremni, ja bih rekao rigidni ljevičar, taj Matanić godinama producira svoje kulturne, pod navodnicima, proizvode koji su u odnosu na Hrvatsku i hrvatstvo crno obojeni. Dakle, on svoju dušu projicira u to crno i to je vjerojatno na razini psihologije vrlo lako objašnjivo. Ali da se godinama zna za njegove seksualne predatorske postupke i da svi šute, ali ne samo što šute, nego ga obilno financiraju da bi to napravio. Pa ga financira Ministarstvo kulture. Zato znamo da u Ministarstvima kulture su uvijek, od početka Hrvatske države, morali biti ljevičari. Nekada i ekstremni ljevičari, makar su bili u HDZ-u. Sjetimo se Bože Biškupića i tako dalje. Gledajmo današnje Ministarstvo kulture, koje o svemu brine samo ne o nacionalnim interesima. Ono ga je financiralo.
O Havcu, da ne govorim o Hrvatskom audiovizualnom centru, koji je također ekstremno ljevičarskog sastava. I postavlja ga ministarstvo. I postavlja ga to isto ministarstvo. I šta se sad događalo? Oni su financirali ne samo njegovo dijelo, takozvano kulturno dijelo, neki proizvod, nego su financirali i njegovu drogu. On je priznao da se je drogirao. Svi su znali godinama da se drogira. Koja je to droga? Ne znam, ali vrlo vjerojatno jedna od najraširenijih to je kokain. Kokain je droga čiji jedan gram košta 100 eura, a traje u minutama. Dakle, vrlo puno novaca treba da bi se opskrbio narkoman sa tom drogom i da bi mogao kroz prizmu te droge širiti svoje svjetonazore. E, tu drogu mu je financiralo Ministarstvo kulture i taj Haft. To je najstrašnija poruka, da u osvajanju tog trećeg stupa dirigiranja politikom se ne preza čak i od toga da financiraš jednog narkomana u toj najperfidnijoj njegovoj djelatnosti kao seksualnog predatora. I s druge strane, vrlo lukavo je izmišljeno, kad je bilo to pred objavom u jednom dnevnom listu, sve je poduzeo on i njegova ekipa ekstremnih ljevičara da to zaustave, nisu uspjeli. Onda su mu PR-ovci osmislili taj istup samosažaljenja na internetu u kojem on priznaje da je to radio, ali pod utjecajem droge. Znači, pod utjecajem droge možeš raditi krivično djelo i ti si oslobođen. To stvarno ova najekstremnija leftardija može imati takav stav. I nakon toga su napravili takvu situaciju, atmosferu, što je najstrašnije, da se te jadne, u smislu socioekonomskom jadne svjedokinje, neće javljati. Zašto se neće javljati? Jer ne vjeruju u osudu Matanićevih postupaka. One su sigurne da će on malo tamo negdje se liječiti i za koji mjesec opet iskočiti van na natječaje Ministarstva kulture i ovoga Havca i dobivati opet snagu onoga koji zapošljava i koji dirigira tuđim sudbinama. I zato se ne usude javljati. Evo, ni jedna se još nije javila, koliko znam, ili možda jedna. I to je ono što je najstrašnije, da je društvo formulirano da takve podupire. A to je pad morala do one najniže razine. Točno tako. Kolega Dijanoviću, pratili ste vjerojatno cijelu ovu aferu. Vidjeli ste da je Matanić trebao raditi spotove za HDZ. Ova vlast, dakle, Havc, ali i HTV su obilato financirali njegove filmove, od kojih treba izdvojiti Kino Lika, jer je tražio od glumice da opći sa svinjom u sred svinca. Sve se kod nas može zvati kulturom. Kako vi gledate na ovu aferu? Spomenuo je profesor Hebrang psihologiju u kontekstu Matanića. U psihologiji postoji pojam projekcije. Znači, to je sklonost nekih osoba da neke svoje vlastite, možda i mračne želje ili sadržaje iz podsvijesti projeciraju na druge osobe i pripisujući im slične osobine. Ja bih rekao da je to ključna zapravo odlika Matanićove filmske produkcije. Za njegove seksualne delikte se navodno znalo već 10 godina. No, taj licemjerni lijevo-liberalni medijski kulturni kružok je šutio. Sada vidimo praktički da je Matanić sam priznao i prijavio se na liječenje od ovisnosti od alkohola i droge kako bi zapravo izbjegao kazneni progon. Sad čak vidimo da i mediji tipa Index.hr su se sada odjednom dosjetili tome ta kultura otkazivanja kad krene početaka, šovinistički početaka Dalibora Matanića. To je njegov poznati film Blaganica hoće ići na more, na kojem su provučeni valjda baš svi stereotipi što postoje o Hrvatima iz Hercegovine. Spomenut je tu i taj film Kino Lika, gdje su maltene eto ličani isto. Znači, Hercegovaca tu su onda ličani, su isto prikazani kao nekakvi krkani i primitivci koji je eto spolno opće sa svinjama. Matanić je sebi gradio neku rolu velikog borca protiv mračnog patrijarhata, kako to kažu ovi ljevičari, i borca za prava žena. Čak se slikao na naslovnici Glorije u tom kontekstu, a zapravo je kroz cijelo vrijeme provlačio stereotipe o drugima, o tim tobožnjim ruralnim hrvatskim krkanima. O tome je govorio naravno i u svom filmu Fine mrtve djevojke. Dakle, to je jedna karikatura od filma gdje se isto provlače svi mogući stereotipi u nekom desnom spektru, znači do razine groteske. Poslušajmo izjavu na ovu temu Igora Peternela. Još jedan prenapuhani balon
te takozvane ljevice i njihovih moralnih vertikala. I dakle, još jedna bajka se raspala. Matanić je očigledno suočen sa svojim nedjelima i bio je prisiljen, nije on nikakva moralna sad veličina, pa evo je to se pokajao, nego je bio prisiljen očigledno da to učini i da pokuša za sebe pronaći malo, hajmo reći, malo lakši kraj. Ne vjerujem da će na kraju do toga doći. Vidite da se pozivaju jedna struja tog ljevičarskog mainstreama, kao što je Hrvatsko novinarsko društvo, takozvano Hrvatsko novinarsko društvo, poziva da se ne ide sa žrtvama, da se ne ide ad hominem, da se ne kao zbog zaštite žrtava. Mislite li vi da bi se oni tražili zaštitu tih žrtava i da se jednostavno ta tema pomete pod tepih, da sam u pitanju bio ja ili vaš kolega Bujanac? Dakle, sasvim sigurno onda bi se itekako tražile ispovijesti žrtava, a sada se to pokušava što je moguće prije ispeglati, odnosno po dobroj staroj, dakle po osuditi pojavu, a druga spasiti. I to oni pokušavaju napraviti, najvjerojatnije će im to i uspjeti. Puno novaca prošlo kroz njegove ruke i preko njegovih računa. To znamo i mi. On je bio, dakle, jedan od njihovih glavnih ljudi. Hrvoje Hribar, Matanić, pa onda tu stavite Frljića, pa imate Viskovića i cijelu tu ekipu. Dakle, to je ta takozvana kulturna mafija koja je drmala svih ovih godina, koja drma i danas, koja zapravo nema ništa protiv Nine Obuljen Koržinek, zato što je ona u potpunosti njihova, ali u tajnosti. Pa na koncu konca Nina Obuljen je gospodina Hribara instalirala za direktora KIC-a u suradnji s Možemo u gradu Zagrebu, ali to je također prošlo ispod radara, iako sam ja o tome više puta izvještavao, ali gle čuda, nije se probilo u mainstream medije, čak i ako dolazi od potpredsjednika Gradske skupštine. Čuli ste kolegu Peternela, pa nastavite. Spomenuo sam, odnosno to spominjao i profesor Hebrang, da u psihologiji postoji pojam projekcije, odnosno sklonost osoba da neke vlastite želje ili sadržaje iz podsvijesti projeciraju na druge osobe i da pripisuju slične osobine. Ja bih rekao da je to kod Matanića ključna njegova odlika i da su njegovi filmovi zapravo projekcija nekih njegovih mračnih želja. Za te njegove seksualne delikte se znalo već 10 godina, no vidimo da je taj licemjerni, lijevo-liberalni, medijski i kulturni kružok šutio. Sada je sam Matanić sve priznao i prijavio se, jel, tobože na liječenje od alkohola i droge, vjerojatno zato da bi izbjegao kazneni progon. Sad vidimo kako je pokrenuta ta kampanja kulture otkazivanja, to je danas moderno na zapadu, čak se Indeks HR prisjetio šovinističkih početaka Dalibora Matanića, odnosno njegov film Laganica hoće ići na more, gdje su provučeni valja baš svi stereotipi koji postoje uopće u Hrvatima iz Hercegovine. Spomenuli smo naravno i film Kino Lika, gdje su maltene svi Ličani prikazani kao eto neki primitivci, krkani, koji spolno uopće sa svinjama. Također ovaj El Hrabi, tobože borac protiv patrijarhata, znamo da se naslikavao i na naslovnici Glorije kao zaštitnik žena. On je te stereotipe o tobože hrvatskim krkanima ruralnim provlačio u filmu Fine mrtve djevojke. Na tome je očito projekcija, odnosno pripisivanje vlastitih karakteristika na druge. Ono što mi zapravo vidimo u svim njegovim filmovima su ne samo stereotipi, nego šovinizam i urbani rasizam, odnosno ojkofobija, odnosno domomrzje, koje se nažalost jako honorira dobro u hrvatskoj kinematografiji. U psihijatriji postoji taj pojam ojkofobije i on zapravo znači jednu vrstu averzije prema vlastitome domu. Poznati konzervativni autor Roger Scruton je s tim pojmom zapravo eksplicirao djelovanje liberalne političke elite na zapadu. On kaže da ti članovi liberalne elite koje eto pripada i Matanić, oni jesu možda imuni na ksenofobiju, ali su podjednako krivi zbog odbijanja i averzije prema vlastitu domu. I to zapravo domomrzije ili samomrzije, autošovinizam, možemo vidjeti i u hrvatskom i političkom i medijskom i kulturnom mainstreamu. Taj, možemo reći, samomrzeći Hrvat, on sebe doživljava naprednim, uzvišenim, jel, a njegova je okolina tobože primitivna, nazadna i zatucana i zaslužio samo prijezir. Jel, ako je takva okolina, onda je on naravno, on netko ko se izdiže za te okoline, pa je superioran.
Naravno, kad se nekoga prezire, kao što vidimo kod Matanića, zapravo mu se oduzima svaka ljudskost, što vidimo u svim ovim filmovima. Ja mislim da jednim pljuvanjem po vlastitom narodu, taj samo mrzeći Hrvat zapravo, kažem, želi sebe izdići kao nekoga ko ne pripada tom okruženju, no ja bih rekao da u bitnome su ti samo mrzeći Hrvati su psihopatološke osobnosti. Jer mrziti korijen iz kojega je neko proizišao, mrziti sebe je, mislim, psihopatološka crta osobnosti. Društvo gdje ima puno takvih pojedinaca u kulturi i medijima, jedno bolesno društvo. Nažalost, upravo su takvi pojedinci kod nas često uzdignuti na razinu nekakvih moralnih arbitara. Naravno, dok se ne utvrdi kao kod Matanića da su zapravo još daleko gori od onih koje oni nastoje karikaturalno dehumanizirati. I pritom isti oni koji su do jučer uzdizali Matanića, a to je praktički čitav taj kulturni mainstream, sada na neki način žele, na naravno neki jesu reagirali, ali mnogi žele okrenuti glavu i zapravo ignorirati da se ovo događa. Ima naravno reakcija, no mislim da su nedovoljne. No ja bih zaključio zapravo da je Matanić njihovo ogledalo, odnosno ogledalo bijede hrvatskog kulturnog takozvanog mainstreama, koji nažalost često služi kao čuvar jugoslavenskih relikvija. Kolega Marijačić, kako vi gledate na ovu aferu? Najprije, sad kad se analiziraju svi ti, bilo je i ranije to evidentno, ali se nije smjelo o tome govoriti, odnosno nije postojalo prostor za to govoriti. Cijela ta percepcija njegovog poimanja umjetnosti bi se mogla karakterizirati kao bolesni um. Uopće ideja da ovoga, neko opće sa svinjama u svincu, samo se u Hrvatskoj može zvati kulturom. Mi smo zapravo antikulturu proglasili vrhunskom kulturom, a onda se vidi ispod radara ovoga što prati zapravo to divljaštvo uma. Da. Matanić je zapravo slika bijede ne samo hrvatske kulture, kao što je rekao Davor, nego hrvatske politike i uopće duhovnog stanja u Hrvatskoj. To je slučaj Matanić je i do sada, naročito sada, znak zapravo da kulturne ljevičarske hegemonije koja vlada Hrvatskom, bez obzira na to koja stranka bila na vlasti, ali i znak kulturološke inverzije i kloake u kojoj su doveli Hrvatsku. Dakle, jednog potpuno raspadnutog sustava vrijednosti, ili kako bi Hegel rekao, situacije u kojoj je u kojoj je zlo postalo dobro, a dobro postalo zlo. I sada tu u tom kaosu se dakle događa slučaj Matanić. Mislim da oduvijek mislim zapravo da nitko ne može pobjeći od svoje prirode, bez obzira koliko glumio nekoga drugog, tako i Matanić, koji je glumatao velikog kozmopolita, nije mogao pobjeći od te činjenice da je zapravo ovisnik o alkoholu, da je ovisnik o drogi, ali posebice od činjenice da je inficiran mržnjom prema Hrvatskoj, prema hrvatskom narodu i da je na tome gradio svoj nekakav kvazi umjetnički identitet. Dakle, on je produkt medija i politike, Matanić. Predstavljen je kao prototip Hrvata nasuprot, kao više biće, hrvatsko biće, nasuprot demoniziranom prosječnom Hrvatu, domoljubu, nacionalistu ili kako su ga već nazivali. Dakle, i sada svi ti koji su ga stvorili se pomalo izvlače. Vi kad gledate emisije, kad gledate nastupe pojedinih novinara, medija, filmskih analitičara, političara, svi se izvlače, ali ne priznaju ni njegovu, ni svoju krivnju u stvaranju takvog proizvoda. Dakle, a on sam priznaje da je kriv zapravo. I što je opet jedna tragikomična situacija. Kad gledate onog šef Havca, ne znam ni kako se zove, on kaže u jednom trenutku da Matanić nije odlučivao ni u čemu. A onda u drugom kaže da je bio član nekog vijeća u kojem je odlučivao koji će se filmski projekti moći kandidirati za novac poreznih obveznika, dakle za novac Havca za filmsku produkciju. Dakle, ne znaju ni sami više na koji način bi ga spasili.
Ja mislim da njemu više spasa nema zapravo. On može izbjeći čak zbog svih tih, zbog takve situacije političke, kulturne i rasporeda moći u Hrvatskoj nekakve drastične sankcije, ali društvena stigmatizacija koju je sada dobio, mislim da se tako neće lako zaliječiti. Ali ono što je potrebno reći, jedna je dimenzija njegova nastranost, njegova moralna izopačenost. A drugo je činjenica da je on to, sve ono što je dijelom objasnio i doktor Hebrang, da je on zapravo umjetnički realizirao tu svoju nastranost kroz filmove koje je financirala država, koje smo mi zajedno, koje smo svi mi našim novcem financirali. On je scenarije za svoje filmove isključivo radio na predlošku antihrvatskih ostrašćenih autora kao što su Jurica Pavičić, kao što je Damir Karakaš, Drago Hedl i još neki drugi. Dakle, ništa nije slučajno. I onda je radio filmove poput filma Kino Lika, dakle, u kojem prezentira jednu situaciju u kojem lička žena spolno opći sa svinjom. E sad ja vas pitam, ima li većeg poniženja, dakle, kod tih vrlih boraca, feminista, zaštitnika ljudskih prava, zaštitnika žena, bilo muškarci, dakle on, bilo one žene iz koje kakvih udruga, imali većeg poniženja za ženu nego je prikazati kroz scenu da ona spolno opći sa svinjom. I nitko tada na tu scenu nije reagirao kao na ugrozu prava, ženskih prava, kao ugrozu njezina dostojanstva i digniteta. Čak ni ove udruge koje se stalno diče je li svojom nekakvom ulogom zaštitnika žena. Dakle, to je jedna, u slučaju Matanić, jedna smjesa nastranosti i mržnje prema Hrvatskoj. I ne samo njega, nego i oni koji su ga kreirali. Ali još jednu dimenziju, dakle, ta politika nakon 2000. vidjela je u njemu prototip najboljeg mogućeg Jugoslavena kojeg treba suprotstaviti, kojeg treba prikazati kao antipod Hrvatu kojeg su se grozili. I on je na toj platformi on je dobivao i glumice i redatelje i davao im novac kolegama. Dakle, jedino svi oni domoljubno orijentirani redatelji su otišli na neki način u drugi plan, osim dvojice koji je uspio egzistencijalno slomiti, mislim da je to Gresta i Schmidt, koji su u početku bili domoljubno orijentirani. I kao što u Novom hrvatskom tjedniku, Novom broju, pišući o tome i Don Anđelko Kačunko, kaže u slučaju Matanića došao je Mefisto vrag po svoje. Prodao je dušu vragu i Mefisto je sad došao po svoje. E, ali ono što su samo dijelom ovdje kolege spomenuli, dakle, nije se znalo. Znalo se sve šta on radi zapravo i to sada svi o tome svjedoče. I to licemjerje ne samo politike, ne samo vladajućih SDP-a i HDZ-a i tih takozvanih mainstream krugova, nego i cijela javnost je zapravo to znala, ali svi su šutjeli. U Hrvatskoj neće nitko, nažalost, ni na kakve perverzije ne reagira. Reagirat će ljudi tek kad ukradu njegov novac, kad neki drugi Matanić, pod navodnicima, siluje njegovu kćer, kad netko ukrade, pobije njegovu obitelj, neki partizan, onda će tek reagirati, inače može pobiti, može krasti koliko god hoće. Dakle, i to je tragedija ovoga društva zapravo. I tu ne završava samo, dakle, odgovornost na SDP-u i HDZ-u, čiji je Matanić proizvod. Dakle, definitivno njihov proizvod, koliko god se oni na bilo kakav način sada pokušali ograditi od njega, nego i na one, nego na birače koji su birali vlasti koje su dovele i ponudile onda Matanića kao substitut za tobože natražnjaško hrvatstvo. I ne može se reći da nisu znali. Znali su, svi znaju da je Mesić krao čekove, ali za 10 godina kad posthumno ili ne znam, bude možda, teoretski, prozivana odgovornost, svi će tvrditi da nisu znali. Ali svi su birali
Mesića, iako su znali da je krivokletnik u Hagu, a nisu htjeli Budišu izabrati, znate. Svi su kasnije birali Josipovića, iako su znali za epizode iz Drugog svjetskog rata za njegova oca, iako je Josipović pljuvao po Hrvatskoj, u Izraelu i tako dalje, a nisu, primjera radi, doktora Hebranga, nego Josipovića. Svi su htjeli su Dinamo, a nisu htjeli Kroaciju. Maknuti Filipa Lukasa, hrvatskog domoljuba, a ne zauzima se nitko za koljača Enea Vladura Nogajca koji je potpisao na tisuće smrtnih presuda. Dakle, gdje je završao? Htjeli su, hoće bitku na Neretvu, neće Četvoreret, recimo. Da, hoće evo sad kad si spomenuo... Dakle, to je jedna šokantna zapravo spoznaja o društvu koje je zapravo ostalo bez smjerokaza, u kojem i masa, ne samo vladajući, znate, su odgovorni za sve ove perverzije, ali ne žele preuzeti odgovornost. Da, sad kad si spomenuo ovoga bitku na Neretvi, evo par minuta je ostalo još za kraj, umro je Veljko Bulajić. I Hrvatska televizija se odlučila za film Bitka na Neretvi. Teza da je to najgledaniji hrvatski film je posebno perverzna. On je najgledaniji bio u Kini, a u Hrvatskoj je bio najgledaniji po logici toga da u Kinima mjesecima nije igralo ništa drugo. Dakle, nevjerojatno da nakon svega, nakon svih tih godina, nakon 50 godina, pokazivanje i dokazivanje čemu se radi, mi se nismo maknuli od Bulajića i Bitke na Neretvi. Pa ja bih rekao da je to logičan slijed svega onoga što se sa HRT-om događalo. Bitka na Neretvi je zapravo jedna epizoda strašnog poraza partizana i strašnog pada ugleda satrapa Josipa Broza Tita kao vojskovođe. Naime, on je doveo u okruženje velik broj ranjenika i zatim je svojim krivim odlukama doveo do rezultata koje se je krio sve do nedavno kada se gospodin Roman Leljak i još neki istraživači osvrnu na to razdoblje i kada su nam zapravo predočili što se je tamo dogodilo. Sa tim genijalnim potezom tog rušenja mosta, satrapa Broza, je u bici na Neretvi pobijeno 8500 partizana, a istodobno je ubijeno 335 Njemaca. To je ta velika pobjeda bitke na Neretvi. Da bi se to sakrilo, oni su morali bitku na Neretvi pretvoriti u herojsko djelo. Kako ćeš ga pretvoriti? Pa tako da daš ogromne novce jedan projekt koji dolazi do svakog čovjeka, pa i do malog čovjeka, a to je film. I odlučili su snimiti film, a tu je Veljko Bulajić bio idealna osoba da to povede, film u kojeg su pozvali kao glumce kremu tadašnjeg svjetskog filma. Pa nisu oni došli tu zato glumiti jer su mislili da je to istina, nego su prema sadašnjim analizama dobivali honorare koji su bili znatno veći od tadašnjih honorara u Hollywoodu. A naravno, takav honorar otvara onda i mogućnost da se film kandidira sa takvim glumcima i za Oscara, i bio je kandidiran. No ipak, premalo su novca investirali da bi ipak i Oscara dobili. Ali su dobili ono što su željeli. Film Bitka na Neretvi je oprao karizmu Josipa Broza Tita, a tu ulogu je sad preuzeo HRT. Ništa drugo nego da pere tu karizmu Josipa Broza Tita kroz falsifikat Bitke na Neretvi, za taj film jedan filmski kritičar dao izvanrednu definiciju. Veli, kao što postoji znanstvena fantastika, science fiction, tako postoji i history fiction. Taj film spada u history fiction. Da, imamo još jako malo vremena, ali ono što sam ja čitao kod analitičara, dakle, on je srušio most preko kojeg su je dio partizana nosio ranjenike preko, zapravo izručivši ih na klanje. S druge strane su čekali četnici i Nijemci, dok je vrhovni štab pobjegao dok se taj masakr radio. Bio je dobar vojskovođa za sebe. To je pojednostavno. To je mene naučio u ratu pokojni naš general Bobetko, koji mi je rekao, nemoj nikada u ratu izdati zapovjed kao Tito naprijed. Uvijek izdaj zapovjed za mnom. Tako je. Imamo još malo vremena. Kolega Dijanović, Veljko Bulajić i Bitka na Neretvi. Dobro, vidimo
da je Bulajić u svim mainstream medijima bez iznimke prikazan kao, jel, ne samo jugoslavenski, nego valja i svjetski velikan, i očito su ti njegovi propagandni filmovi vrhunac hrvatskog medijskog i kulturnog mainstreama filma i kinematografije. Mislim, jasno je da je tu pozadini politika. Nažalost, današnja Hrvatska je i dalje duboko kontaminirana tim duhom jugoslavenstva i brojni pripadnici i političkog i medijskog i kulturnog mainstreama, već sam spomenuo u nekom prošlom pitanju, djeluju kao čuvari zapravo jugoslavenskih relikvija. Nakon 2000. godine zapravo mi svjedočimo to jednom sustavnom guranju Hrvatske u područje bivše Jugoslavije, i nakon toga, upravo nakon toga, ponovno na HRT-u se prikazuju, jel, pod tobože oznakom antifašistički film. Ja znamo da je to kod nas zapravo sinonim za rehabilitaciju komunizma i jugoslavenstva, se prikazuju te pod navodnicima legendarne epopeje Bratstvo i jedinstvo, od bitke na Neretvi, Kozare, Walter brani Sarajevo i ne znam šta sve tu već ima. No ono što bi se ja podsjetio je da pred nekoliko godina je u Rijeci Crvena petokraka proglašena kao vrhunac zapravo izraza riječke i hrvatske kulture. Ako je tome tako, ako je petokraka izraz hrvatske kulture, onda da budemo malo sarkastični, su i Bulajevićeva djela sam vrhunac svjetske kinematografije. Da. Kolega, još par minuta je. Htio bih čuti vas o činjenici da HTV nakon svega prikazuje bitku na Neretvi, za koju analitičari tvrde da se radi zapravo o ratnoj strahoti prvog reda, jer su ti ranjenici nakon rušenja mosta izravno izručeni na pokolj četnicima i Nijemcima koji su s druge strane stajali. Iz tog poraza, tragičnog poraza Josipa Broza, on je otišao u još tragičniji, još teži poraz, bitka na Neretvi, tu je izgubio, to se pisao je u hrvatskom tjedniku Roman Leljak, ali i drugi autor, mislim da to ni danas se ne zna točan broj poginulih, dakle, mjeri se u 6, 7, pa čak do 10 i više tisuća poginulih partizana. On je izručio, dakle, između ostalog i hrvatske partizane poslao u smrt, i kao što je bitku na Neretvi, tako i kasnije bitku na Sutjesci. Da bi se on izvukao, dakle, da bi se vrhovni štab izvukao, oni su poslani zapravo na pokoj. To je meritum zločina. Klanje, on je takav tip, dakle, bešćutnog, patološkog ubojice on je bio, njega nije zanimalo sudbina ni naroda, ni pojedinaca ljudi. On je vodio, on nije vodio računa ni o vlastitim ženama, kamoli o drugim ljudima. Dakle, i njih je zapostavljao i slavo NKDV u smrtu u Rusiji optuživao. Dakle, prema tome, ne treba čuditi, treba čuditi samo idolopoklonstvo. Vi imate sada situaciju da gradonačelnik Beograda kaže da će iseliti iz Titove kuće njegove posmrtne ostatke, a onda imate situaciju da nekoliko političara, aktivista, posebice ovih iz Zagorja, da se oni vesele i kažu da će to dobro doći, da će moći kapitalizirati turistički. Pa sad zamislite koji perverzan um mora biti neki političar, bio on lokalni, bio regionalni ili nacionalni, da se veseli krvnikovim posmrtnim ostacima i novcu koje će zarađivati ta općina, ta jedinica lokalne samouprave na činjenici da ima posmrtne ostatke jednog od 10 najvećih svjetskih ratnih zločinaca. Inače, bitka na Neretvi, bitka na Sutjesci, dakle, ti filmovi su samo i program HTV-a, i ne samo taj film, nego i nekoliko puta već smo spominjali u prethodnim emisijama film Dnevnik Dijane Budisavljević. Dakle, ta prožetost jugoslavenskim sadržajima govori da je HTV zapravo tamnica, da. Nelustrirana medijska tamnica, jedna od najvećih sramota, utvrda tuđinskih, okupacijskih, zaostalih utvrda u hrvatskoj državi. I to je evo nas na kraju emisije. Samo da još kratko najavim za sutra i za par dana. Dakle, sutra u Zagrebu, u hotelu Sheraton, u 18 sati, promocija knjige Laži o srpskom antifašizmu i antisemitizmu, knjiga profesora doktora Mihovila Biočića. Dakle, sutra u 18 sati. U ponedjeljak, 15. travnja, Split, isto tako u 18 sati, ista knjiga. Laže o srpskom antifašizmu i antisemitizmu, Hotel Park u 18 sati. Inače, doktora Biočića i doktora Boročaka možete gledati sutra u Hrvatskim povijesnim istinama, u kojoj će ova knjiga biti glavna tema. Poštovani gledatelji, za 6 dana odlučit ćete o svojoj i našoj sudbini.
Na izborima 17. travnja, ja vas lijepo molim pamet u glavu prije nego li kemijsku spustite na papir i zaokružite svog ljubimca. Vidimo se idući tjedan, do onda, moje poštovanje.